uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Uljepšajte svoj svijet i posjetite www.svjetljepote.hr. Antonija, mislio sam da ćemo doći u jedan klasično frizersko-kozmetički salon, međutim ovaj interijer je sjajan, sviđa ti se? Da, stvarno je predivno, baš je onako mirujuće, opuštajuće, stvarno je jako lijepo. Ali došli smo u jedan sasvim drugačiji kozmetički frizerski salon. Po čemu ste, Bernarda, vi to različiti od ostalog? Ovo nije mikrofon, jel? Ne. Ovo nije, što je to? To je kamerica pomoću koje pregledavamo kožu. Uveli smo prvi hrvatski analizator kože, pomoću kojeg ćemo mi Antoni danas analizirati i upoznati njenu kožu. Čite i mene malo. Naravno. Okay. Nakon toga ćemo napraviti jedan regeneracijski tretman, pomoću kojeg ćemo vratiti sjaj i vlagu Antoni. Da li je to jedna mikrodermoabrazija? Da, tako je, revidermoabrazija. Wow. Vidiš koliko stvari za rano jutro. Možemo se vidjeti. Ok, idemo. Može. Evo Antonija, sad ćemo uvesti tvoje podatke. Pomoću ovog aparata ću ti izmjeriti sad vlažnost kože. Počinjemo sa enzimatskim liquid peelingom, koji savršeno priprema kožu za mikrodermoabraziju. Nakon peelinga krećemo sa mikrodermoabrazijom, pomoću kojeg ćemo skinuti površinski rožnati sloj kože. Nakon par dana koža se intenzivno obnavlja. Antonija, ti blistaš. Lice ti je prelijepo. Kako si zadovoljna? Super, baš mi je bilo jako ugodno. Bernarda, imate zlatne ruke. Znači, napravili smo tretman mikrodermoabrazije i sada smo vratili vlagu koži. Tako, pošto je analiza pokazala da Antoniji fali vlage, napravili smo mikrodermoabraziju, stavili smo hijaluronske ampule, i onda smo pomoću ultrazvuka upucali preparate duboko u kožu i stavili smo masku hidratantnu za vlagu. A nakon ovog krasnog tretmana mi odlazimo na frizuru.